Lijep pozdrav svima. Danas govorimo o predikatu. Predikat je temeljni dio rečenice, što znači da sam sebi otvara mjesto i da ne ovisi o drugim službama riječi u rečenici. Predikat se dijeli na glagolski i imenski, to su vrste predikata. S lijeve strane su primjeri za glagolske predikate, a s desne strane primjeri za imenske. U svakoj rečenici vršitelj radnje ili subjekt je Marko, da bi nam bilo lakše prepoznati razlike između predikata na lijevoj i predikata na desnoj strani. Krenut ćemo od glagolskih predikata. U rečenici Marko trči, predikat je trči i on je ovdje u prezentu, u sadašnjosti. U rečenici Marko je trčao, predikat je trčao i on je ovdje u prošlosti, to jest perfektu. U rečenici Marko će trčati, predikat je će trčati i on je ovdje u futuru prvom. To znači da su glagolski predikati uvijek izrečeni nekim glagolskim oblikom. To mogu biti present, perfect, futur, ali mogu biti i neki drugi glagolski oblici poput aorista, pluskvamperfekta, imperfekta i tako dalje. Kad govorimo o imenskim predikatima, govorimo o vezi glagola biti i neke imenske riječi. Pokazat ćemo o čemu se radi na primjerima ovih rečenica. Marko je brz. Predikat je brz. On se ovdje sastoji od glagola biti u prezentu i imenske riječi koja se može deklinirati. Ovdje je to riječ brz i to je pridjev. U rečenici Marko je prvi, predikat je prvi, on se sastoji od glagola biti u prezentu i riječi prvi koja je broj i to redni. U rečenici Marko je takav, predikat je takav, on se sastoji od glagola biti u prezentu i riječi takav koja je pokazna zamjenica. U rečenici Marko je sportaš, predikat je sportaš i on se sastoji od glagola biti u prezentu i riječi sportaš koja je po vrsti imenica. Dakle, imenski predikati sastoje se od glagola biti u nekom glagolskom obliku. Ovdje je to prezent, međutim to može biti i futur, može biti i perfekt. Da je to perfekt, ova rečenica glasila bi Marko je bio brz. Dakle, sastoji se od glagola biti u nekom glagolskom obliku te imenske riječi. Imenske riječi su pridjevi, brojevi, zamjenice i imenice. To su riječi koje se sklanjaju, to jest dekliniraju. To znači da se mijenjaju po padežima. Ponovit ćemo ono što smo danas naučili. Predikat je temeljni dio svake rečenice. Vrste predikata su glagolski i imenski. Glagolski predikati sastoje se od nekog glagolskog oblika, dok se imenski predikati sastoje od glagola biti u nekom glagolskom obliku te od imenske riječi. Imenske riječi u hrvatskom jeziku su pridjev, broj, zamjenica i imenica.